Jesi li ikada čuo za gnocco frito? Na prvu izgleda kao obično prženo tijesto, ali to je zapravo klasik sa sjevera Italije. Jede se uz pršut, razne sireve, mortadelu i čašu vina. I baš zato je toliko popularno jelo jer ide i paše uz sve. Postoje čak i slatke verzije gnocco frita. Tijesto radimo od 0,0 brašna, puno masnog mlijeka, malo mlake vode i svježeg kvasca. Veći udio proteina u brašnu će tijesto učiniti elastičnim i pomoći da se lijepo napuhne. I na kraju u tijesto ide i mast. Ne ulje, nego baš mast. Ona daje poseban okus i sprječava da se tijesto previše natopi masnoćom kada se prži. Kada zamjesiš tijesto, pusti ga da naraste. Nemoj gledati na sat, već gledaj tijesto da vidiš kada se udvostručilo. Te kada se udvostruči, bilo to za 60 ili 160 minuta, spremno je za daljnju upotrebu. Tijesto se valja tanko kako bi kod prženja ostalo šuplje iznutra, što je također jedna bitna karakteristika gnocco frita. Ja sam rezao rombove s rezačem za picu jer mi je tako bilo najlakše. A zašto rombovi? Pa zato jer su Talijani htjeli da jelo izgleda ljepše na stolu, a obični kvadrati bi bili dosadni i jedva gledljivi. I onda dolazi najbolji dio, prženje. Ubaciš komad tijesta u vruću mast i gledaš kako se pretvara u mali hrskavi jastučić. Temperatura masti neka bude oko 175 stupnjeva. Upotreba masti za prženje je bitna, ali kao i kod izrade tijesta, ako je baš moraš zamijeniti sa biljnim uljem, slobodno, ali uzmi u obzir da će to odmaknuti okus jela od onog klasičnog talijanskog. Za serviranje složio sam mali komad Italije na tanjuru. Pršut, talijanski sirevi, malo maslina, toplo, hrskavo, sočno i savršeno za dijeljenje. Eto, to je gnocco frito. Nije prženi njok i nisu poderane gaće, nego nešto puno bolje. Dobar tek!